nisi čuo. Je li DORH dobio ovu dokumentaciju? DORH dobio dokumentaciju o kupovini isto tako strane HDZ-a njihovi Pulina, kupovini glavnog tajnika HSS-a 2019. ako se ne varam. DORH je dobio potpunu dokumentaciju o vrećama novaca koje su išle saborskom zastupniku Mladenu Mađeru, kojeg više nigdje nema. Ako malo googlate vlasništvo katastra ili kako se to već zove, meni su upozorili, ja se ne kužim u to, onda ćete vidjeti da je kćer dotičnoga kupila 4 ili 5 apartmana u Vodicama, niko nije pitao otkud. Ja sam o tome svemu obavijestio DORH, prošlo je 5 godina, sada već nešto više, odgovora nema. Znate koliko vjerujem DORH-u? Znate koliko im vjerujem? Više vjerujem Plenkoviću, a njemu ne vjerujem ništa. Ja govorim u ime HSS-a. Može Plenković meni to ponuditi. Šance. Dakle, ovako, ovo što se događa u INI, HDZ u INI, to je sad otprilike situacija gdje je muha uletila u paukovu mrežu. Koprca se, trza se, pokušava, međutim, mreža je, odnosno kriminal koji su napravili je prečvrsta da bi mogli na bilo koji način se spasiti. Mogu se koprcati još neko vrijeme, najdulje 2 godine kad će biti redovni izbor. Nakon toga će Pauk obaviti svoj posao do kraja, zamotat će, dakle, muhu zvanu HDZ, nova životinja, u mom repertoaru, zamotat će ju u čahuru i ta čahura će završiti u Remetincu. Samo se bojim da će biti puno čahura.